Dobro večer i dobrodošli. Samo sekundu, tu su mi negdje. Tu su mi fore, evo ih. Ovo je fore. Dobro večer, dobrodošli u prime time. Ja sam nazad, ali odmor još nije gotov. Odmor još nije gotov. Jer pogledao sam vijesti ovaj tjedan. Smrti, ubijanja, kriza, inflacija, ratovi, korona, raspad države. INA. I identično je kao kad sam otišao. Gore zapravo, jer rat još traje, nitko ne priča o miru. Inflacija plus prelazak na euro, cijene idu gore. Požari se rasplamsavaju. Korona plus hrvatsko zdravstvo. I nemam što za reći. Što sam već rekao? Nemamo ništa novo. Domagoj je radio za Oluju. Sad zasluženo ide na privatno zgražanje nad cijenama i situacijom u državi. A ja se iskreno ne želim uvući opet u ove iste priče. Čak i oko Oluje nije bilo ništa novo, sve nekako stalo, a stvari idu nagore. Što je najgore, jer znači da se ne radi o izvanrednim događanjima, nego samo klizimo nazad u mulj. Iz mulja smo došli, u mulj ćemo se vratiti. Ali naravno, ne žele te pustiti na miru. Makneš se od svega, ideš se zabaviti, ideš spalit novac, zapalit kamen, pokupit boginje. Kad opet? Umjesto zabavljanja, tisuće posjetitelja noćnih klubova na plaži Zrče evakuirane su. Usred noći Borovu šumu u neposrednoj blizini zahvatila je vatra. Izgledalo je strašno, a niko nije ozlijeđen, tako da mi je drago. Brzo se sve raščistilo. Brzo se raščistilo, svi su samo krenuli trčati van i eto, ovi koji su ostali su malo hrabri bili, ali mi smo se odmah pokupili doma, bili na sigurnost. Jesi se prepala? Malo hrabri ko njemački vojnici će res prve. No da, sad požari više ne ugrožavaju samo domaće kolonate, nego i strane koloniste. I to je problem. Jednostavno, tko je mogao znati da će koruptivno-izrabljivački model politike spojen sa zapuštanjem zemlje i klimatskim promjenama moći završiti katastrofalno? I kako to da se baš sad onda ja opustim? Tako da ja zaboravim našu dnevnu politiku, naše visoke dužnosnike i velike nužnosnike, kad me svaki trenutak može napasti plamena neman ili plemeni nemar. Odem na plažu, namažem se maslinovim uljem, kao grčki hrvač na Alkibijadovoj orgiji, pogledam u sinje more, puca srce od domoljublja, gledam strane jahte kako donose novce iz bijelog svijeta, djecu koja im prodaju periske pod prijetnjom kaznenog progona, gazim po pličaku izbjegavajući ježeve kao ministar novinarska pitanja. Sve kako treba biti. Engleski turisti pokušavaju se snimiti dok pišaju po beskućnicima, Česi plivaju do Ancone, Talijani dobacuju lascivne komentare mopedima, Orban krstari ukradeni morem, čita se Bonelli, gleda se Čarolija, sluša Riva. Ali ne mogu se opustiti, jer odjednom požar! No tijekom gašenja požara na Zrču, jedan kanader manje. Pilot je morao prekinuti zadatak nakon što je kanader uletio u jato galebova. MORH poručuje bit će popravljen u roku od 24 sata. Jadni galebovi, više ne možeš ni barit bez da te državne institucije ne ubiju. Ali problem je i manjak kanadera. Hrvatska ima 50% više požara, dakle počinjemo s manjkom. A sada ispada da su nam i ptice postali neprijatelji. Tako da slušaj Jonathana Livingstonu. Slobodno ti otkrivaj svoje ezoterične razine postojanja negdje drugdje, a ne da nama otoci izgore zbog tvojeg poniranja u dušu. Kako bilo, ovakve stvari samo su mi dodatno otežavale odmor. Svugdje oko mene neki mogući piromani. Kaže kao da je iz Pirovca. Nomen est omen. Svaka šikara, moguća buktinja. Svaka makija, potencijalna lomača. Mislim, nije problem, volim i ja dobru knjigu zapaliti. Ali nekad sam gol. Jednim ravnim stopolom pokušavam balansirati između priljepka i pizdice. Jesi tako kaže? Jan, jesi tako kaže? Pizdica. Nisam ja kriv što ste seljačine, koje ste dali seljačinama da se bave jezikoslovljem. Pa su ga nazvali jezikoslovlje.
Više od 18 sati trajala je borba sa vatrenom stihijom na otoku Hvaru. Dan nakon vidljivi su tragovi koje je požar ostavio. 10 hektara zemlje potpuno je spaljeno. Izgorjeli su poljoprivredni strojevi, ali nažalost smrtno je stradao i jedan mještanin. Stanovnici Vrbanja još su u šoku. Ja sam se pristrašila, nisam znala šta je. Međutim, ja sam se onda digla i išla na vrata kad vidim prestrašno. Na 10 metara vatra, dim. Evo stravično, druga žrtva ove sezone i ljudi koji su preživjeli strah i očaj i oni kojima su spaljene stvari. Divna je naša priroda, ali i opasna. Po najavama sve opasnija i opasnija. Ja sam uvijek govorio, ako će biti između nas i prirode, bolje da Hrvatska napravi prvi korak. Možda je priroda jača, ali mi možemo biti brži. Dok ju ne pobjedimo, treba se osigurati, obraniti i spriječiti daljnje žrtve. Ima 6 kanadera, da je 6 spremno u sezoni, da bar u jednom trenutku svi 6 mogu letjeti, ali eto ništa od toga. Mislim, to je vlada, ministar koji je već nadležan za to, Banožić. Na početku sezone su 4 od 6 kanadera uporabljiva. Mislim, ti kanaderi tako ne lete izvan ljetne sezone. Predsjednik je u pravu, Fali nam kanadera. Predsjednik je u pravu. Kanaderi baš ne lete van ljetne sezone. Problem je taj što ne djeluje kao da predsjednik ima neki plan dalje od kritike Banožića i to što se ljetna sezona dosta razdužila. Sad traje negdje do svih svetih. Dobro za turističke djelatnike, loše za svu infrastrukturu koja nije tako zamišljena. A i zapuštena je. Nemamo problem samo s tehnikom, nego i tehničarima. U samo nekoliko dana i treći je specijalizirani radnik dao otkaz u zrakoplovno-tehničkom centru. On ne ide van. Ja sam s njim bio razgovor, ne ide u inozemstvu, radit će tu u susjedstvu. Ne mogu sad reći gdje je šta, ali će imati daleko veću plaću nego što ima. Tu je imao 4000 kuna, dok je prosjek za mehaničare 5800. Iza njegovog odlaska neće se vući repovi, dok će se prvom dvojicom ZTC još baviti. Oni su koristili godišnji odmor i bolovanje da bi radili u inozemstvu. Odradili su svega 30 radnih dana u ovoj godini. To je naš ekosustav. Nisko plaćeni radnik ili daje otkaz ili protuzakonito ignorira svoj posao i radi u fušu. Kao po kućama popravlja kanadere. A službeno su na godišnjom. Fali ljudi. Zove se umirovljenike da pomognu. Još i to onda jato galebova. I sad su tenzije visoke. Svaki novi požar, novi poraz sustava. Ovaj tjedan je gorila Dinara. Dobro, što bi vi htjeli od mene? Je bi vi bili sretni da se ja ubijem? Je bi onda bili sretni? Zašto se tako razgovara? Pa mislim, što očekujete od mene? Ja sam napravio sve što sam mogao u ovih zadnjih 2 mjeseca. Pitanje smjene direktora na stolu je CERP-a koji u ime države upravlja ZTC-om. Nitko od vas ne traži da se ubijete. Iako, mislim, postoje oni koji romantiziraju se puku ili poznati je kod nas kao harakiri, ja sam uvijek nekako smatrao da je to ipak preskupa cijena za platit kako bi imali vrhunsku bijelu tehniku. Pogotovo kad smo otkrili kako doći do nje, ubijajući druge. Tako da nitko se ne treba ubit, već je dovoljno mrtvih u našim požarima. Ali postavlja se pitanje. Što ćemo s tim? I prije nego što sam otišao na more, govorio sam o katastrofalnim uvjetima našeg vatrogasnog voznog i letećeg parka. Ali ne radi se samo o tome. Da je sve kako bi trebalo biti, očigledno se treba pripremiti za nove uvjete. Unatoč republikancima, Senat je usvojio veliki zakonski paket vrijedan 430 milijardi dolara koji ima za cilj jačanje borbe protiv klimatskih promjena, snižavanje cijene lijekova i podizanje korporativnih poreza. 430 milijardi. I možda plan neće uspjeti, možda će biti tu puno krađe, ali kako se i u Americi ruše klimatski rekordi, nije čudno očekivati kako se problem sve gorih američkih požara isto pokušava s time smanjiti. U Europi slična ulaganja na razini država samih, a i sama Europska unija će uložiti više u borbi protiv požara. Evo, Francuska je molila i tražila od Europske komisije da se više uključi. A mi?
Klasika je, a i vi ste svjedoci, svi građani koji prate zaštitu od požara, da je uobičajeno da mi u ljetnom periodu imamo 3 do 4 kanadera, jer kanaderi zahtijevaju inače stalne remonte. Ja sam bio županijski vatrogasni zapovjednik 2003. godine na Hvaru, kad je bio veliki požar na Hvaru i na Braču. Istovremeno imao sam jedan kanader na raspolaganju. Kad je bila kornatska tragedija, također bio jedan kanader na raspolaganju, jedan je bio tada vani. Znači, to su nama uobičajene stvari u ljetnom periodu, nikad mi nismo imali više od 3-4 kanadera na raspolaganju. Tako je, nikad ih nismo imali više. I evo, Hrvatska još uvijek tu nije izgorila. Kad je bio veliki požar na Hvaru i Braču, imali smo samo jedan kanader. Ili tragedija na Kornatima, samo jedan. I sad, jel vi možete stvarno reći da je nama nakon tih požara zaista bilo gore? A ja postao župan, potpredsjednik sabora i sve to samo s jednim kanaderom. Tako da upravo ste, gospodine župane, to mi ulijeva povjerenje. Dakle, jedan je dovoljan, a mi možemo nekad čak i 3. Tako nekad samo gori, nema problema. A ja se evo bez veze uzrujavao i nisam se odmarao i zato se sad odmaram. Jedan kanader ne samo da gasi požare, nego donosi i vodu u fušu ako treba. Ovo je slika slavonskih polja. Posljednju ozbiljnu kišu gotovo da i ne pamte. Usjevi su spaljeni, a osim nesnosnih vrućina, kadrovima užasa ovdje u Vaški u Virovitičko-podravskoj županiji pripomoglo je i visoko propusno tlo. 45 dana nije bilo kiše, bila je jedna dobra kiša krajem 5. početkom 6. mjeseca i zapravo više kiše nakon toga nije ni bilo. Do prije neki dan, međutim, u ovakvom usjevu kojem se sad nalazimo, dakle, ni ta kiša više ne može pomoći. Zato je župan donio odluku o proglašenju prirodne nepogode suše. Svake godine su klimatske promjene sve vidljivije i vidljivije. I prošle godine također bila proglašena elementarna nepogoda suša. Mislim da je ove godine situacija još i gora nego prošle godine. Kakve klimatske promjene? Kako sve gore i gore svake godine? Elementarne nepogode? Ne. Ugledajte se u bivšeg župana Sanadera i posprdno recite kako, eto, opet klasika, mediji i ljudi u strahu, a vi se sjećate kad ste veliku sušu iz 2003. preživjeli sa jednom kantom vode i eto, Slavonija još živi i postoji. To je super pristup svakom problemu. A hrvatski pčelari danas su upozorili kako se pčelarstvo u Hrvatskoj nalazi u vrlo teškoj situaciji. I obzirom da je meda malo, prinosi su dosta smanjeni unazad kako je to nekad bilo, jel? Mi jednostavno smo primorani, ako im uzmemo med, da ih moramo prihraniti, znači, sa umjetnom hranom, sa šećerom. Mi nemamo uvjete za kupiti šećer po nekim povlaštenim cijenama. Ma dajte, molim vas, pa sjećate se vi Sanadera kada je njemu falilo meda. Da, velika suša meda 2003. I sa samo jednom vrećicom bijelog šećera, kao Isus je stvorio masu meda. Tako da je to opet klasika da se ljudi žale, vrućine, požari, suše, nestašice. Samo se žalit znate. A da se ne žalite, da sve gledate pozitivno, osim Jugoslaviju, onda bi dogurali do samog vrha države. I možda je Sanader u pravu. Koga briga što gori? Ja kad recimo ležim na plaži, meni je cool gledat kanadera kako leti, kako pokuplja vodu. Spektakl, nešto dinamično što možemo i turistima naplatiti. I super, jer industrija vatre i požara je nešto na što možemo računati da će biti stabilno u našem turizmu, ako bar domaća hrana i med neće biti. Tako da evo to, malo pozitive, treba pozitivno gledati. Recimo, možda mislite kada se kod nas puno događa loših stvari, recimo kad umire cijeli grad i regija zbog nemara. Ono, Petrinja. Most su nazvali njihovim imenom, jer tisuće volontera pomagalo im je kada je bilo najteže, a na dan grada Petrinjci imaju samo jednu želju. Joj, želim da se obnovi grad i da bude ko nekad prije. S jedne strane, Petrinja se ne obnavlja. S druge strane, baš su djeca krenula nositi puške. Tako da pozitivne stvari, kad djeca krenu nositi oružje, znate da se dobre stvari spremaju. Treba biti realističan oko toga. Mladi danas vise pred monitorima, vise na internetu, ne izlaze van, nemaju dovoljno svježeg zraka, ne znaju raspoznat pikule uopće. I onda kad ti potres sruši grad, a država ignorira obnovu, napokon malo svježeg zraka, pozmeš pušku u ruke i tražiš nevolje. I to su zdravi mladi. I to nam je falilo. Gdje je ova država da naoruža svaku mladu osobu koja je pokazala interes za vatrobljuvima?
Nedavno objavljeni popis pokazao je kako Hrvatska rapidno gubi stanovništvo, a prema jednom od relevantnih svježih istraživanja, čak 50% mladih povremeno ili često razmišlja o odlasku. Iako bi se na prvu moglo zaključiti da su financije jedini razlog, to i nije baš tako. Pa ja mogu reći da me najviše frustrira u hrvatskom društvu da ti je potrebna veza, da ti je potrebna stranačka iskaznica, da zapravo tvoje znanja, kompetencije, vještine nisu dovoljne da dobiješ posao, onda da dobiješ posao koji je kvalitetan, koji je kvalitetno plaćen i radi kojeg možeš imati perspektivu. A mladiću, jel bi vas možda zanimala puška? Mislim, ako pola mladih razmišlja da napusti zemlju, postavlja se meni jedino logično pitanje, jel bi ostali da im damo oružje? Mislim, s oružjem je sve lakše. I to ne samo neki ono bezvezni kalašnjikov ili zbrojevka, nego modern snajper, jurišne puške, dronove ubojice. Ne odlaze mladi od danas na sutra. Mladi odlaze nakon što dožive nekoliko negativnih situacija, nakon što dožive nemoć pred institucijama, nakon što ih birokracija smlavi. Dakle, moramo čekati za kvalitetan posao, moramo čekati za kvalitetno stambeno zbrinjavanje. Moramo sve čekati, evo čekamo i nacionalni program za mlade već 5 godinu. Evo, meni zvuči kao da će ta nemoć brzo nestati ako se naoružate. I poslovi, i krediti, i državna davanja. Neće biti problem ako ponesete i neku, ne znam, plinsku bocu. I onda nećete morati čekati 5 godina. Sve će biti gotovo u 5 minuta. Državna tajnica kaže, evo samo što nije. Nacionalni program za mlade je u završnoj fazi svog rada i svoje radne skupine. U ovom trenutku se tekst dovodi u konačni svoj oblik. Aktivnosti koje smo u radu sa radnom skupinom definirali su sada već definirane. Evo sad će upravo, samo što nije, samo evo dorađujemo neke dijakritičke znakove, znate, ispalo je. Kad smo prebacili program da su č i č i š i ž postali neki čudni simboli, Đ je postalo tvrdo Đ i ije je bilo krivo. Tako da sad pišemo na ruke sve i to je razlog zašto se radna skupina našla samo 2 puta ove godine. Skribaju. Vaso Brkić vodi tim. No novinari samo znaju postavljati pitanja dok ljudi ne kažu pa što vi hoćete da se ubijem? Vlada danas nije organizirala nikakav događaj za mlade na Baniji. Gospođo, mi smo svaki dan sa mladima i svaki dan smo u komunikaciji s mladima i svaki dan za mlade nešto organiziramo. Pod jedan, što bi organizirali mladima u Petrinji? Oni imaju oružje, oni imaju da se zabavljaju. Mislim da se nitko iz državnih institucija ne usudi pojaviti tamo. Drugo, to što ste vi u kontaktu s mladima svaki dan nije dokaz kakav je to kontakt. Je li to kao ova splitska politika ili je to kao mimove si šaljete? Kako god bilo, mladi odlaze. Tehničari Kanadera odlaze. Hrvatska gori. Novinari ginu. I to je naš ekosustav. I klizimo. Klizimo. Iako ne naružamo djecu, ne vidim iskreno kako ćemo drugačije zaustaviti naš pad. Mnogi bi rekli, potonut ćemo. Ali vidite, u tome i leži spas. Dok se mi ovako uništavamo mic po mic, krademo i ubijamo, kad bi potonuli još malo, bilo bi nam lakše. Trebamo u abisal. Oko 60% zemljine površine je u abisalu. Preko 80% oceana. Na dubini između 3 i 6000 metara ispod površine. Područje totalne tame. Izolirano od svih ovih sranja. Tako da neka sve izgori, sve pomre, u abisalu će biti okej. Tamo se trebaju preseliti svi mladi koji žele otići. Tamo nema stranaka i privilegija, nema sinekura, nema veza. U mrklom mraku kojeg nije briga što se događa sa svim tim površnim problemima. I to je možda i problem što više ići na more nije dovoljno za opustiti se u ovoj zemlji. Treba ići u more, duboko u njega, toliko duboko gdje vas ni ratovi, ni pandemije, ni krize, ni inflacija ne može dotaknuti. I sad ja bih vam se pridružio, ali mora se raditi,
i pošto naš odmor zapravo nije godišnji odmor, nego samo zamjena smjena, pokušat ću spojiti ugodno s korisnim. Za sam kraj večeri, kao kulturna poanta, želim vam ukazati, samo sekundu, tu je vlasnik, tu je žiroračun, opa, da znam što pročitat. Želim vam ukazati da kad mislite da ništa ne valja, uvijek se možete okrenuti umjetnosti. I tako ja, ozlojađen uništenim odmorom, ipak sam bio emotivno taknut našom umjetnošću i naivom. Pa smo tako odlučili u prime time-u da napravimo aukciju slika kako bi mogli si kupiti jednu dobru podmornicu a la James Cameron, da odemo malo na odmor. Tako da, prvo u ponudi za sve vas velike ljubitelje umjetnina je slijepac. Slijepac, tako se zove ova prekrasna slika, sliku je naslikao slijepi pastir Mokrilo sa Silbe, zato se slika i tako zove slijepac. A na slici je njegov otac. Slika prekrasna ako trebate nekom pokloniti za vjenčanje, mature ili tribunale. Počinjemo sa niskom cijenom jer slika nema račun, samo je uzeta, dakle slijepcu. Možete početi na našem Patreonu sa aukcijom. Nakon toga imamo još nešto, šta još imamo? Prava divota od slike, dijelo Cijepe, Zezalo, naše poznate slikarice iz Lažanje Donje, rad iz njene faze hrvatske seljačine. Na slici možemo vidjeti seljake i seljanke kako muče puha. Zato ispada pod fazu seljačine. Inače, Cijepa Zezalo je danas malo zaboravljena slikarica jer ju je ljevica cancelana nakon što je u 40. aktivno pomagala Hitlerovu vlast i preprodavala židovske umjetnine. Dakle, idemo dalje, Jan. E, ovo je zaista posebno djelo. Jedno od onih umjetnosti, umjetničkih djela zbog koje biste mogli razmisliti o smislu života i svemira. Djelo koje je unikatno ne samo u svojem izgledu, nego u svojem nastanku. Naime, ovu sliku je naslikala sredozemna medvjedica iz šibenskog akvaparka. Tako da, osim slikajućih čimpanzi i slonova, sada i Hrvatska ima svog prvog životinskog autora. Slika se zove Iz pepela crkve rodit će se Krist. Mogli bi reći sakralna tema, ali pošto znamo da životinje nemaju dušu, umjetnički kritičari se slažu da smo imali samo sreće. Znate, ako stavite bezbrojni broj sredozemnih medvjedica da slikaju jednu sliku ili slikaju bilo koju sliku, jedna će jednom naslikati spaljenu crkvu. A mi smo samo sretni, odnosno vi kao vlasnik ste samo sretni što smo to dobili evo iz prve. Tako da šaljite svoje ponude na Patreon. I na kraju, prava poslastica za sve one koji vole svoje apartmane začiniti s prekrasnim krajolicima i gradovima Hrvatske. Ovo je nedavno otkrivena kolekcija Dubrovačke, Konavoske i Korčulanske naive iz 19. stoljeća. Dakle, cijela ovaj kolekcija bila zakopana ispod samostana Svetog Dizme na Babinom Kuku. Umjetnine koje nisu vidjele svjetlo dana preko 150 godina, prekrasna masonerija Libertasa neka dominira iznad glava vaših turista. A ovu kolekciju se može platiti samo u zlatu, tako je zamolio vlasnik. Ja se nadam da vam je ovo malo umjetnosti pomoglo da zaboravite tešku situaciju i neka najdeblji prst pobjedi. Laku noć.